Iako je pojava crvenila i osipa u području bebine guze očekivana pojava, vaše dijete ipak možete zaštititi od neugodnog svrbeža. Evo kako. Pojavu crvenila i osipa na pelenskom području uzrokuje kontinuirana izloženost toga područja toplini, vlagi i trenju. To područje je izloženo kemijskim sastojcima urina i stolice koji uzrokuju nadraženost i upalu tog osjetljivog dijela kože kod djeteta. Također, pojavu osipa i crvenila pelenske regije može uzrokovati i alergijska reakcija na kozmetičke sastojke, bilo vlažnih maramica, bilo nekih sredstava za pranje djece, bilo pelena. Osim toga, pojavu crvenila i osipa u pelenskoj regiji najčešće viđamo kada se sa isključivo mliječne prehrane pređe na krutu hranu i tada se mijenja kiselost stolice. Ili kada recimo mama koja doji jede puno u prehrani rajčice i naranče. Pelenski osip se često javlja i gotovo svako dijete u periodu kada nosi pelenu ima pelenski osip barem jedanputa. Najčešće se javlja u dobi između 8 i 12 mjeseci, a gledajući prevalenciju može se reći da je ona od 7 do 35%. Za umirujuće djelovanje kože, pogotovo kože koja jako zahtijeva posebnu njegu kao što je pelenska regija, potrebno je da sastojci budu oni koji umiruju kožu, istovremeno ju štite i djeluju antiseptički. Primjerice, vrlo često u kremicama za pelensku regiju nalazimo bakar, cink koji djeluju i antiseptički i povećavaju imunološku barijeru kože. Isto tako depantenol koji hrani i obnavlja kožu, ali i drugi sastojci kao što su bisabolol koji ima dobar umirujući učinak. Ako dođe do pelenskog osipa, bitno je dijete redovito presvlačiti te pokušati ostaviti što više je moguće na zraku. Kada se dijete presvlači, dobro je koristiti toplu vodu i osušiti područje sa mekanom pamučnom tkaninom. U nekim težim slučajevima potrebno je čak primijeniti antibakterijske i antigljivične kreme, a rijetko kada i kortikosteroide. Izuzetno je važno izbjegavati sastojke koji mogu nadražiti kožu, kao što su primjerice supstance parfema, mirisa različitih, zatim konzervansi, pogotovo kod konzervansa parabeni koji se vrlo često nalaze u kozmetici, a koji mogu dodatno podražiti kožu ili mogu potaknuti razvoj kontaktne alergijske reakcije. Osipi i crvenila kod djece često se javljaju na području lica i to područje obraza uslijed hladnoće i suhoće zraka, zatim se javljaju oko ustiju i po bradi, najčešće kao posljedica slinjenja, te se javljaju u pregibima. Paste koristimo često kod pelenskog dermatitisa, pogotovo kod jako nadražene kože, kod djece koje imaju mekšu stolicu, česte stolice, upravo iz razloga što paste u svom sastavu imaju tvari koje dodatno obogaćuju, odnosno poboljšavaju barijeru kože. I na taj način paste možemo primijeniti u tom periodu kada imamo veće zahtjeve za kožu, a inače je dovoljno u redovitoj njezi koristiti masne kremice koje su također dobra barijera i njih je potrebno stavljati u nešto debljem sloju nego li paste. Ako je osip i crvenilo jak i zapravo na kreme koje se primjenjuju u tu svrhu, a neutralne su, ne dolazi do poboljšanja nego do pogoršanja, svakako je potrebno javiti se liječniku jer se možda radi ne samo o bezazlenom pelenskom osipu kao tipa iritativnog dermatitisa, već o bakterijskoj ili gljivičnoj infekciji ili pak o jačem atopijskom dermatitisu i takve vrsti promjena kada je ipak potrebno primijeniti jaču terapiju protuupalnu poput kortikosteroidne kreme.